Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas spremam tradicionalan i mnogima omiljen kolačić ukusne paprenjake. Nekoć su se paprenjaci spremali tijekom cijele godine, a danas su najčešći u vrijeme Božića i Nove godine. Osim što su zbog meda i kombinacije aromatičnih začina vrlo ukusni, paprenjaci su i iznimno zabavni za izradu. Prave se u različitim oblicima i izgledaju razigrano i veselo, pa će im se veseliti djeca, ali i svi oni koji se tako osjećaju. Uz postupak u ovom video receptu pokazat ću vam kako možete ukrasiti paprenjake na tradicionalan način sa prirodnim sastojcima. Za paprenjake trebamo brašno, maslac, mast, šećer, mljevene orahe, med, jaje, limun, muškatni oraščić, cimet i papar. Uzmite maslac i narežite ga na komadiće. Maslac je sobne temperature pa se lako reže, a fino će se i zamutiti. Tako, sada ću mu dodati mast. Ja sam uzela biljnu mast, a vi možete uzeti slobodno i životinjsku. Prvo ćemo ovo dvoje pjenasto izmutiti. U pjenasto izmiješanu masnoću dodat ću šećer i to izmiksati. U smjesu ću dodati jaje. Ide cijelo jaje i to ćemo sjediniti. Zatim u smjesu dodajem med. Ovo mi je jedan od dražih sastojaka, uz cimet koji je najdraži. Sad ću i to sjediniti. Smjesa je već gusta. Zatim u nju dodajemo samljevene orahe. Dodat ću ih u 2 puta i promijeniti nastavak. Uzet ću onaj za pravljenje tijesta. U smjesu dodajem i drugi dio oraha. Vrijeme je da dodam začine. Prvo stavljam muškatni oraščić i moj najomiljeniji cimet. Ovo savršeno miriši. Zatim ćemo naribati koricu limuna. Limun sam prethodno oprala. Sad ću je ubaciti unutra i to izmiksati. Na red dolazi papar. Ja ga uvijek volim samljeti, a vi ako nemate samljeveni, kupite već mljeveni u trgovini. Papra možete staviti manje ili više, ovisno o tome kako volite. Ja ću ga staviti otprilike pola čajne žlice. To bi otprilike bilo ovo. I njega ću promiješati. Na kraju još dodajem brašno. Dodat ću ga također u 2 puta. Dodat ću drugu polovicu brašna. Tako. Tijesto će sada poprimiti svoju finalnu konzistenciju. Mikser je izmiješao svoje, a još ćemo malo izmiješati ručno.
Dobili smo tijesto za paprenjake koje treba odmarati 2 sata u frižideru. Prebacit ću tijesto u plastičnu vrećicu. Istisnut ću zrak i ide u frižider na hlađenje 2 sata. Tijesto se odmaralo 2 sata i vrijeme je da ga razvaljamo i radimo oblike. Uzmite dio mase, odlomite proizvoljno komad, pospite brašnom podlogu i razvaljajte tijesto. Razvaljala sam tijesto na debljinu od 5 mm i sada je vrijeme za pravljanje različitih oblika. Taj mi je dio najmiliji. Prvo ću napraviti nekoliko džindžermena. Maknut ću suvišno tijesto. Pažljivo ću ih nožićem podići sa podloge i staviti u protvan za pečenje. Prva tura džindžermena spremna je za pečenje. Peku se u zagrijanoj rerni na 200 stupnjeva 10 minuta. Pećnica je odzvonila. Džindžeri su gotovi. Evo ih. Baš su fino sve zamirišali. Na isti način ispeći ću i sve ostale ture, a čini mi se da će ih biti baš puno. Napravit ću jelke, zatim zvjezdice, pa četverokute i na kraju ova lijepa srca. Ispekli smo sve paprenjake i sada se trebaju ohladiti na sobnu temperaturu prije ukrašavanja. Naše paprenjake ukrasit ću smjesom od šećera u prahu, bjelanjka i limunovog soka. Prebacit ću bjelanjak u posudu za miksanje i od njega izraditi snijeg. U čvrsti snijeg dodat ću malo šećera u prahu i to smiksati. Dodat ću ostatak šećera, a smjesa će postati jako gusta. Da bismo malo razrijedili smjesu, u nju ćemo još dodati sok od limuna, koji će razrijediti našu smjesu i dati joj finu aromu. U smjesu idu 2 jušne žlice. Nastavljam sa miješanjem. Naša smjesa pretvorila se u snježno bijelu glazuru. Glazuru ću prebaciti u manju zdjelu. Baš je lijepa. Glazura je spremna i možemo početi sa ukrašavanjem. Krenut ću sa ukrašavanjem paprenjaka. Za početak ću ukrasiti srca. Imam jedno. Stavit ću u svoju špricu malo glazure i onda pustiti mašti na volju. Ako slučajno nemate ovakvu špricu za ukrašavanje, uzmite čačkalicu i s njom nacrtajte neki lijepi uzorak. Ako trebate pomoć pri ukrašavanju, nagovorite svoje ukućane jer to može biti vrlo zabavno. Ovaj puta sam uspjela i ja.
Ova glazura koju koristim za ukrašavanje paprenjaka sastoji se samo od prirodnih sastojaka. Neki u nju dodaju boju, no ja je najviše volim ovakvu bijelu, jer su se tako paprenjaci ukrašavali još od davnih vremena. Konačno smo pred kraj, radim zadnjega. Kao što možete vidjeti, napravili smo cijeli niz različitih uzoraka i šara. Sve je šareno i veselo kako baš treba biti. Ukrašavanje paprenjaka je gotovo. Ostavit ću ih da se glazura stvrdne nekoliko sati. Glazura na paprenjacima se osušila i učvrstila. Stvarno izgledaju tako šareno i lijepo da mi ih je čak malo žao pojesti ih. Idemo vidjeti kakvi su. Jela bi ih za doručak, ručak i večeru. Baš su odlični, onakvi kakvi dobri paprenjaci moraju biti. Imaju fini aromatični okus, a uz med osjećaju se i muškatni oraščići i cimet koji jednostavno obožavam. Papar je pak dao blago ljutkasti prizvuk i cijela kombinacija savršeno se slaže u jedinstveni božićni kolačić. No ako ih spremite u kutiju, potrajat će i dugo nakon praznika i svojim štihom vratiti vas u blagdansko ozračje. Ako su vam se svidjeli ovi naši veseli paprenjaci, lajkajte nas, šerajte i besplatno se prijavite na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Ovaj i ostale recepte iz naše kuhinje potražite na web stranici receptura.com. Bye! Doručak, ručak, večera. Paprenjaci.